čemu je bilo pitanje sa obitelji Pajić, možete objasniti? Ja sam mijenjala tu kuću iz Banja Luke, iz Bjelovara za Banja Luku, iz Banja Luke za Filip Jakov, kad su mi dijete, nakon godinu dana što sam bila u Banja Luci, ubili. U 13 godina koje mi je uzatu na groblju Filip Jakov. Neće biti sam, doći će mu mama brzo tamo. Došla sam nazad jer su pretili mi se i za ovo dijete da će me ubiti tamo u Banja Luci. Ovdje su me... Mislila sam pravna država, moja država. Vratila sam se ovdje nazad. Nažalost, sistem, sve skupa, najprije su me ucrnili. Uništili psihički, fizički, sve živo, zdravstveno. Na sve koga držiš te odgovorim za stanje?